Vijećnici su sjednicu otvorili sa velikim brojem vijećničkih pitanja i inicijativa. Većina pitanja se ticala realizacije nekih planiranih projekata, nefunkcionisanja pojedinih vijeća mjesnih zajednica i plasiranja sredstava vlade TK kao pomoć privrednicima i obrtnicima pogođenim neradom zbog pandemije. Vijećnici su postavili nekoliko pitanja o digitalizaciji katastra komunalnih uređaja. Usvajanjem ove odluke, grad Gračanica će na cijelom području dobiti kartu svih podzemnih i nadzemnih instalacija. Odluka je usvojena jednoglasno. Komisija gradskog vijeća nije dala saglasnost za odluku o kupovini nekretnine koja je prihvaćena većinom glasova. Izvršena je zamjena jednog člana vijeća mjesne zajednice Gračanica. Vijećnici su u raspravi o akcionom planu zaštite životne sredine predlagali da se otvori aktivnost ukidanja pojedinačnih ložišta te kako teku aktivnosti uklanjanja gradske deponije otpada Grabovac. Najviše pažnje izazvale su tačke o uspostavi programa izrade digitalnog katastra komunalnih uređaja za grad Gračanicu, potom izveštaj o primjeni zakona, uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina i ovdje smo dobili informaciju da je rok za prijavu ovakvih objekata na Tuzlanskom kantonu produžen još neko vrijeme i informacija o realizaciji projekta poboljšanja sistema vodosnabdijevanja i proširenje sistema kanalizacione mreže na području grada Gračanica. U izvještajnom dijelu sjednice usvojeni su informacije o zbrinjavanju napuštenih životinja i informacija o starim i iznemoglim licima u stanju socijalne potrebe.